političkom Sarajevu zasmetalo i to što će Schmidt da svjedoči pred sudom u Strasburu u slučaju Kovačević. Sam Slaven Kovačević, inače savjetnik Željka Komšića, a koji se izjašnjava kao pripadnik iz reda ostalih, zavapio je da Schmidt nije tumač ustava BiH. Kada je na to upozoravala Republika Srpska, isti ti koji danas kukaju pravili su se gluvi. Da Bošnjaci